Krila anđela. Poštovani slušatelji, dobar vam dan u emisiji Krila anđela u programu Podravskog radija. Prošlog vikenda, točnije 16. svibnja, obilježen je Nacionalni dan osoba s intelektualnim teškoćama. Inače, ovaj dan i udruga Mali princ iz Đurđevca obilježava brojnim aktivnostima, ali ove godine zbog situacije s koronavirusom, ovaj je dan ipak obilježen potiho, ali naravno u snažnu poruku. Također, udruga osoba s intelektualnim teškoćama i njihovih obitelji Mali princ jučer je nakon dvomjesečne stanke zbog novonastale situacije ponovno krenula i s provođenjem aktivnosti s korisnicima u udruzi, i to aktivnostima trogodišnjeg programa Poludnevni boravak i klupske aktivnosti u Malom princu, koji se najvećim dijelom financira iz sredstava Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Također jučer krenula su i predavanja za 5 sudionica projekta Za bolje sutra, financiranog iz Europskog socijalnog fonda kroz poziv Podrška socijalnom uključivanju i zapošljavanju marginaliziranih skupina. Više o svemu tome danas reći će nam naša gošća u studiju Podravskog radija. S nama je predsjednica udruge Mali princ iz Đurđevca, gospođa Kristinka Štefan, koju ja ovim putem lijepo pozdravljam. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i svim slušateljima Podravskog radija. Evo, kao što sam rekla, 16. svibnja obilježen je Dan osoba s intelektualnim teškoćama. Svake godine do sada ste ga vi itekako bogato obilježili brojnim aktivnostima, no zbog situacije ove godine ipak niste. Ali da čujemo evo malo više o tome, o tom danu, da se poruka ipak proširi. Tako je. Nacionalni dan osoba s intelektualnim teškoćama je 16. svibnja. Donesena je odluka da to bude baš taj dan na Hrvatskom saboru 2017. godine. Evo, mi smo inače i prijašnjih godina, pa i ove i prošle godine obilježavali i Međunarodni dan osoba s invaliditetom, ali evo, ovo je baš posebno, ovo je baš naš dan, Dan osoba s intelektualnim teškoćama. Evo, ponosni smo što imamo svoj dan i do sad smo ga od 2017. do sad, do ove godine, uvijek lijepo obilježavali, zahvaljujući Hrvatskom savezu osoba s intelektualnim teškoćama, čiji smo član od samog osnutka udruge prije 22 godine. Bilo je to obično događanje u Zagrebu, na trgu, bili smo u koncertu dvorani Vatroslav Lisinski i tako, lijepo. A evo, zbog ove korona krize, ove godine nažalost nismo mogli, mada smo imali velikih planova. Trebali smo isto biti u Zagrebu, ali evo, nismo mogli obilježiti. Naši korisnici, naša djeca, članovi bili su u svojim domovima, kod kuće. Nismo obilježili, osim što smo evo na društvenim mrežama objavili i čestitali svim našim članovima sa jednom onak lijepom slikicom i tekstom, obilježili taj dan. Unatoč tome što evo već 2 mjeseca, malo i više, rad udruge je bio onako u smanjenom obimu, zapravo u samoj udruzi kao takvoj fizički niste radili, bili ste virtualno kao i većina u Hrvatskoj, ali vratili ste se jučer u svoje prostorije, i članovi i zaposlenici, jel tako? Tako je, evo, ponosni smo što smo se napokon mogli vratiti. Zaposlenice malo prije, jest da su one radile od kuće sve ovo vrijeme, ali evo, vratile su se malo prije da bi počistile udrugu, dezinficirale i sve pripremile za našu korisnike, našu djecu, članove poludnevnog boravka, koji su evo od jučer ponovno na aktivnostima u udruzi. Bili su, kontaktirala sam roditelje i pitala ih da li žele, s obzirom da smo dobili uputu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, da možemo do 18.5. započeti sa aktivnostima po udrugama, pa evo, velika većina njih je bila oduševljena i željeli su da im djeca odmah krenu, pa smo evo tako od jučer provodimo aktivnosti poludnevnog boravka. Isto tako od jučer provodimo i naš projekt, Europski projekt Za bolje sutra, tako što se provode edukacije naših 5 sudionica projekta radno sposobnih članica udruge. Evo, upravo su pri kraju predavanja vezana za verificirani program za uzgajivača, prerađivača ljekovitog i aromatičnog bilja kojeg nam provodi Pučko otvoreno učilište. Osobna asistencija, usluga osobna asistencija se i dalje provode, one su se provodile tako i u ovom periodu, je li tako? Da, osobna asistencija
konferencija, s obzirom evo da je to specifični oblik pomoći, se provodila kroz cijelo vrijeme i ove korona krize. Jest da je bilo jedno vrijeme u smanjenom obliku i pokušalo se na nekakav primjereni način, ali nije se stalo sa osobnom asistencijom. Evo, prije nego što čujemo malo više i o projektima, imamo i takako što za spomenuti, malo još osvrt kad se sad slegnu svi dojmovi, kakav je ovo osvrt na protekla dva mjeseca, što se sve onako usporilo i na što je sve utjecalo u radu udruge? Pa inače, evo, naša udruga ima aktivnosti kroz cijelu godinu mnogobrojne, a posebno smo uvijek aktivni u proljetno vrijeme, tako da, evo, ove godine, nažalost, nismo mogli organizirati ni veliko druženje udruga koje mi tradicionalno organiziramo početkom svibnja. Imali smo planirane neke izlete i roditelja i korisnika, imali smo planirane i organizirane susrete koje organizira naš Hrvatski savez, sportske susrete, puno onih stvari koje su vezane baš za druženja, putovanja, evo nažalost ove godine nismo mogli sprovesti. Tako isto i obilježavanje određenih dana, evo baš je bilo tu, znači, dan sindroma Down, pa dan podrške osobama s epilepsijom, pa dan osoba s autizmom, evo nažalost taman smo u to vrijeme morali prekinuti aktivnosti udruge, tako da smo te dane obilježili samo na društvenim mrežama. Idemo nastaviti s projektima, evo, osim onih za koje već znamo, reci se nam više i o projektu Snaga pomoći 2 kojeg evo provodite u zgradi Đurđevac, koji je ujedno i partner u projektu. Projekt se zove Snaga pomoći 2. To je projekt Geronto domaćice za pomoć, znači, našim starijim građanima i osobama s invaliditetom, potrebitim građanima. Ove godine smo spletom okolnosti, tako dogovoru s gradom, udruga Mali princ je prijavitelj, a grad Đurđevac je partner u provođenju projekta. Kroz projekt se planira zaposliti 25 osoba koje će pružati pomoć u kući za najmanje 150 korisnika i projekt bi trebao krenuti negdje u jesen. Koji su projekti još u planu? Pa evo, projekt poludnevnog boravka je projekt kojeg financira Ministarstvo demografije. To je trogodišnji program koji nam izlazi sada 31.5.2020. Provodili smo ga, znači, od 1.6.2017. sad do 31.5.2020. Prijavili smo se na novi natječaj u koji je bio raspisan u ožujku. Evo i sad iščekujemo rezultate. Nadamo se i daljnoj financijskoj pomoći Ministarstva demografije, malo onak ne mogu zamisliti šta će biti ako neće nam pristići sredstva, ali snaći ćemo se, nekako vjerojatno će biti u smanjenom obliku, ali tako je vrijeme sad. Zatim je odobren nam je projekt Svi smo mi djeca, čija početak je 1.6.2020. i traje do 31.5.2021. To je jedan onak skromni projekt, 45.000 kuna, koji je namijenjen za aktivnosti uključivanja lokalnu zajednicu. To se nadam da ćemo moći kvalitetno sprovesti, posjeti muzeju, kazalištu, gradskoj knjižnici, i onaj drugi dio su radionice sa školskom i vrtičkom djecom. Evo, ja se nadam, toplo nadam da nas je korona kriza da je riješena i da se neće ponoviti, jer i da ćemo moći sve te zamišljene aktivnosti sprovesti. Što se tiče europskih projekata, evo, mi, znači, provodimo projekt osobne asistencije do ožujka 2021. Ali evo, ovaj mjesec je planiran novi natječaj za osobnu asistenciju na koji se planiramo naravno prijaviti. Mi sad provodimo osobnu asistenciju za 10 korisnika i to pokrivamo cijelu Koprivničko-križevačku županiju. 2 korisnika su s našeg područja, 2 sa Koprivničkog i 6 sa Križevačkog. Evo, to je bilo onaj prvi projekt pa su se malo roditelji dvoumili da li ući u taj projekt ili ne, ali evo, mi sad dobili smo odobrenja za 7 još novih korisnika i to sve sa đurđevačkog područja, tako da se nadamo da ćemo u ovaj projekt moći uključiti njih 7, pa bi onda imali 17 korisnika osobne asistencije u idućem razdoblju. Ovaj projekt za bolje sutra, edukacije za radno sposobne, on nam opet traje do 4. mjeseca 2021. godine, tako da smo i tu pokriti, znači,
znači cijelu ovu godinu i dio iduće godine. A evo, iščekujemo željno i odluku o financiranju i ugovor za projekt Kuća podrške Mali princ, kroz koji u suradnji s gradom Đurđevcom i u partnerstvu s Centrom za socijalnu skrb ćemo izgraditi novi prostor udruge. Odobreno nam je 14.200.000 kuna za ovaj projekt i evo sad nadamo se, malo je sve to usporila ova korona kriza, ali evo mi se vrlo brzo nadamo potpisu ugovora. To sam sad htjela pitati, je li ova korona kriza sve to malo nešto u zastoj stavila? Ali... Pa malo je da, jest da nam ovoga, mi zahtjeve za nadoknadom sredstava za ove europske projekte uredno dostavljamo, naravno moramo u roku, ali evo i te odluke o isplati sredstava malo kasne, ali nadamo se da neće biti problema. Moram vas još evo za kraj pitati, vratili ste se jučer u svoje prostore, kakve su reakcije vaših evo članova, nisu se vidjeli 2 mjeseca, sigurno su oduševljeni. Da, pa malo ih je sve skupa onak iznenadilo, ove nove mjere, da ih dočekaju zaposlenice sa maskama ovoga na ulazu, da moraju pozvoniti na ulazu, a ne samo otvoriti vrata i ući, da moraju odmah dezinficirati ruke, da moraju na stojanjima sjediti. Mislim, oni su jako poslušni, tako da to sve se da realizirati. Prostor nam je dovoljno velik. Isto tako imamo lijepo uređeno dvorište sa vrtnim paviljonom, tako da će, kao što i preporuke kažu, čim više vremena moći provoditi na otvorenom prostoru. Oni se prilagođavaju svemu, tako da je njima bitno da su se vratili u udrugu. A evo, osobno i meni, jer ovo je stvarno bilo već predugo. Nadamo se svi da će uskoro evo i prilike biti takve da se sve one aktivnosti redovite vrate u normalu koliko to mogu. Da, tako? Da, i mi se nadamo. Da. Evo, gospođo Štefan, ja vam zahvaljujem puno na ovom današnjem razgovoru uz sve ove lijepe želje koje sam evo malo prije rekla. Lijepo vas pozdravljam, kao i sve vaše članove, ali i zaposlenike. Hvala vam na pozivu i vidimo se idući puta. Poštovani slušatelji, s nama je danas u studiju Podravskog radija bila predsjednica udruge osoba s intelektualnim teškoćama i njihovih obitelji Mali princ iz Đurđevca, gospođa Kristinka Štefan. Vama hvala na pažnji, ostanite odgovorni i do slušanja do idućeg četvrtka. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Krila Anđela.